U posljednja 24 sata Hrvatska broji 4080 pozitivnih na koronavirus. Preminulo je 48 osoba. Ministar Davor Božinović najavio kažnjavanje za prekršitelje epidemioloških mjera i izmjena zakona uskoro na Saboru. Hoće li oživjeti Konavosko polje? Nakon mnogih desetljeća kreće se u rješavanje imovinskih problema i navodnjavanja. Poštovani gledatelji, dobar vam dan na početku vijesti. U posljednja 24 sata u Hrvatskoj je zabilježeno novih 4080 slučajeva zaraze koronavirusom. Broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas je ukupno 22408. Među njima je 2240 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 266 pacijenata. Preminulo je 48 osoba. U samoizolaciji je trenutno 51514 osoba. Testirano je 11091 osoba u posljednje 24 sata. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u posljednje 24 sata zabilježeno je 49 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Preminula je jedna muška osoba iz Konavala, rođena 1942. godine. Oporavljene su 43 osobe. U općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirano je 53 osobe pozitivne na koronavirus. 7 bolesnika zahtjeva intenzivnu skrb. 1 bolesnik je na kisiku, 1 je na neintenzivnoj ventilaciji, a 5 je na invazivnoj ventilaciji. U samoizolaciji su 803 osobe. U zadnjih tjedan dana smo imali 15% porast tjedne brojke. Tjedan prije toga je bilo 7%, a tjedan prije toga 4%. Što se tiče ovih međunarodnih podataka, incidencija naša je trenutna na 24. mjestu liste europskih zemalja. Dakle, višu incidenciju od nas imaju samo tri zemlje, a to je Slovenija, Austrija i Luksemburg. Svi ostali imaju nižu incidenciju od nas. Što se tiče mortaliteta, tu smo na 12. mjestu liste zemalja Europske unije, dakle u sredini. Od ponoći na snagu stupaju nove strožije mjere, a ministar Božinović je istaknuo kako će se povećati kontrola njihovog provođenja. Ovdje će i inspekcije civilne zaštite i državnog inspektorata, ali i policijski službenici biti puno vidljiviji nego do sad. Koordinacijski sastanci su dnevno, jutros jedan završio, tada će naravno naglasak biti na onim objektima, na onim djelatnostima gdje se očekuje okupljanje većeg broja ljudi, tu prije svega mislim na trgovačke centre, na shopping centre. Siguran sam da će ovu fazu obilježiti malo strože i striktnije postupanje svih ovih nadležnih službi. Božinović je istaknuo kako se ide i u izmjenu zakona o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti, kojim će se uvesti kazne za prekršitelje epidemioloških mjera. Ove izmjene uskoro bi trebale na Sabor. Trebale biti mandatne, a to znači da se izriču na licu mjesta. Pa kao što sam kazao, to je, u ovom trenutku se o tome raspravlja. Sigurno da će to biti malo ozbiljnija kazna. Naravno, moramo imati u vidu i druge kazne koje su u okviru našeg prekršajnog zakona, pa i kaznenog zakona. O izmjeni zakona odluku će vjerojatno uskoro donijeti Sabor, a evo kako su građani dočekali vijest o uvođenju kazni za kršenje mjera. Mislim da treba poštivati ono što se donese, neke zakoni ili što je. Treba se poštiva, ukoliko se ne poštiva, treba se i kazni. Ja i mene da se kazni, ok, onda će mi društvo. Pa čujte, ja s obzirom da sam odvjetnik, ja tu već vidim hrpu prekršajnih postupaka. Mandatne kazne se ne mogu naplatiti na licu mjesta jer uvijek mora postojati mogućnost prigovora, jel? Meni se čini da u ovom trenutku to nije baš utemeljeno. Osim ako ne namjeravaju donijeti nekakve nove propise, onda je pitanje ko će ih donijeti, kada stupaju na snagu i tako dalje. Nije baš takva situacija, niti standard da bi se kazne propisivale. Međutim,
moramo se držati. Ako je već to tako masovno, a virus je među nama, ne znam što vam rekla, neka to odrade institucije i to bi bilo to. Mislim da bi trebalo samo da neko stoji ispred i da vas ne pusti ako nemate masku, a to sada ako neko uđe pa ga onda kažnjavati mi nema pretjeranog smisla. Radi da neko samo stoji i ne pušta ljude unutra. Nije vrijeme sada, mislim, za novčane kazne i daljnje tako napadanje ljudi. U slučaju potrebe na dubrovačkom području osiguran je sekundarni objekt za smještaj i liječenje osoba zaraženih koronavirusom. Radi se o objektu u vlasništvu Valamara koji se nalazi na Babinom Kuku. Za koliko može biti stavljen u pogon zna Robert Žarak. U proljeće to bio studentski dom, a sada će ovaj objekt u vlasništvu Valamara poslužiti kao sekundarni objekt za smještanje pacijenata koji su zaraženi COVID-19. U 32 sobe mogu se smjestiti 64 pacijenta. Sve ove sobe za sada su prazne, no mogu se vrlo brzo ispuniti pacijentima ako bude potrebe za tim. Znači on bi bio predviđen za pacijente koji imaju lakšu do srednju kliničku sliku. Dakle, sve intenzivnije pacijente bismo naravno smještali u bolnici. Osoblje opće bolnice Dubrovnik prilagođavat će se situaciji. Imali smo suradnju sa Poliklinikom Glavić na proljeće. Ovaj put isto tako ćemo vidjeti hoćemo li mi sami biti ovdje. Kažem, sve ovisi o broju osoba koje bi bile smještene. Iako zato trenutno nema potrebe, ovaj prostor samo u nekoliko sati može primiti prve pacijente ako dođe do većeg broja zaraženih. Ovaj objekt već je opremljen tako da pacijentima ne bi trebalo ništa faliti. Ova lokacija je znači opremljena od kuće Valamar, inače za smještaj njihovih radnika. Oni su opskrbili prostor ovim osnovnim inventarom, znači kreveti, ormari i slično. Mi smo iz bolnice donijeli medicinsku opremu, ipak neke boce za kisik, lijekove, zaštitnu opremu za osoblje i sve je to spremno za otvaranje. Unatoč ugodnom prostoru situacija je vrlo ozbiljna, posjete neće biti dozvoljene i glavni prioritet je pomoći što većem broju pacijenata kako bi ovaj objekt već iduće sezone služio svojoj izvornoj namjeni. Ne prestaju reakcije na strože mjere koje na snagu stupaju u ponoć. Komentirao ih je i župan Nikola Dobroslavić koji je prijedlog mjere vidio među prvima, ali i ministrica poljoprivrede Marija Vučković koja je danas boravila u Konavlima. Ivana Smilović. U nizu novih strožih mjera zatvaranje restorana i kafića do 21. prosinca ipak je najviše uznemirilo naše sugrađane. Sa tim mjerama za ove vanjske terase se ne slažem, za unutrašnje prostore se donekle slažem jer ipak treba biti koliko toliko u kontroliranim uvjetima kontrolirano. Tako da na vanjskim terasama ne vidim razlog zašto bi to bilo zatvoreno. Da, ove nove mjere su onako svima nekako pale, malo teško, pogotovo ovako kad je lijep dan u Cavtatu i kao što vidite kafići su puni, svi hvataju zadnji onaj posljednju večeru, tamo sam čuo da kolege komentiraju. Ali s druge strane, ako treba i ako je struka to tako rekla da je potrebno i ako će to doprinijeti nama svima da budemo danas zdravi, bolji i da prođe nam lakše Božićna godina, neka. Mislim da je ovo igra moćnika. Vidjet ćemo na kraju ako dočekamo što je ovo sve u pitanju. Ja smatram da mjere su donešene, mislim vrlo teško je o tome odlučivati. Samo ja se pitam, svaki dan umre od raka pluća, što bi rekli, uopće od raka, stotine i stotine ljudi. Je se iko do sad pobrinuo za njih i za njihove obitelji? Prvi uvid u nove mjere imali su župani. Istarski župan im se protivio, sada traži odgodu provedbe mjera od 8 dana, ali naš župan ističe da blaže mjere nije tražio. Nisam predlagao manje stroge mjere, moramo jako paziti da nam se bolest ne proširi više nego što je to objektivno nužno. Mi smo u nekim mjerama čak išli i strože nego što je to državna razina. A od građana se mogu čuti velike kritike na račun vlade i stožera, koje se često proziva za nedosljednost. Prilikom posjeta Cavtatu, ministrica Vučković je oštro odgovorila na takve navode i naglasila da je vlada znala odgovoriti na izazove do sad, a znaće i dalje.
Ja mislim da hrvatski epidemiolozi, vlada i stožer rade odgovorno jedan vrlo, vrlo težak proces. Mi smo u proljeće ove godine reagirali pravovremeno, brzo. Najprije kako bismo zaštitili zdravstveno stanje stanovništva, a onda kako bismo prilično čvrsto, jasno i sa velikim sredstvima pomogli opstanak hrvatskog gospodarstva. Bilo kako bilo, mnogi su se ugostitelji i poduzetnici našli na rubu propasti, a zatvaranje bi ih moglo gurnuti preko ruba. Ne podržavam nikako. I ovako, i ovo malo što nam je ostalo, no je gotovo i s tim. Da li se bojite za svoj posao da ne bi izgubili? Naravno, evo sve visi u zraku, čekamo, svaki dan slušamo. Pa evo vidit ćemo šta će biti. Župan Dobroslavić ističe da je vlada već pomogla zaposlenicima, a da vjeruje da će se naći rješenje i za situaciju zatvaranja. Moramo biti svjesni da se ne može jednostavno u ovoj situaciji pandemije ispostavljati račune državi, jer svi moramo podnijeti teret. A koliko će težak teret zapravo biti, pokazat će dani koji slijede. Ministrica poljoprivrede Marija Vučković boravila je danas u Konavlima, gdje se susrela s načelnikom općine Konavle Božom Lasićem i županom Dubrovačko-neretvanskim Nikolom Dobroslavićem. S njima je razgovarala na temu unapređenja stanja Konavoskog polja. Cilj je komasacija Konavoskog polja, odnosno rasipkano polje, sjediniti u veće poljoprivredno zemljište, kao i riješiti imovinsko-pravne odnose koji su prepreka već desetljećima. U portu gdje očekujemo određenu financijsku podršku da bi završio ovu prvu fazu koju smo sad započeli, a to je 100 hektara Konavoskog polja, jedan pilot program komasacije određivanja privatnog zemljišta od državnog zemljišta i podijeli dodijeli tega zemljišta. Lasić je izrazio nadu kako će napokon, nakon 70 godina, ovaj problem privesti kraju. Ministrica Vučković naglasila je vrijednost inicijative i pojasnila kako površina od 130 hektara ima preko 1200 vlasnika ili suvlasnika, pri čemu je država vlasnik ili suvlasnik oko 60-70%. Riječ je o jako kompleksnom procesu. Prvo ćemo završiti projektnu tehničku dokumentaciju, donijet ćemo određena olakšanja koja su vezana za rješavanje imovinsko-pravnih odnosa kroz zakon o komasaciji. Naravno da je pitanje vlasništva teško, vlasništvo poštujemo, ali ovo polje od strateškog interesa i mi taj problem trebamo riješiti. Sljedeći korak je izmjena regulative, kako bi se napokon s mrtve točke pokrenuo konavoski neiskorišteni poljoprivredni potencijal. Vidjeli smo da ministrica i ministarstvo razumiju ovaj problem, da su spremni pomoć i to mi je veoma drago. To je iznimno važan strateški projekt, ne samo za općinu Konavle, nego i za cijelu županiju. Župan je napomenuo i kako sa Ministarstvom poljoprivrede i Hrvatskim vodama rade na najvećem strateškom projektu u našoj županiji, navodnjavanju Donje Neretve, vrijednom oko 600 milijuna kuna. Svi su došli do istog zaključka. Vrijednost poljoprivrede najviše se vidi u ovim izazovnim vremenima. Šteta što ona godinama i desetljećima u Hrvatskoj ide nizbrdo. Uhićen je 42-godišnji muškarac osumnjičen za razbojništvo u Dubrovniku. Oružana pljačka mjenjačnice u Gružu izazvala je veliki interes javnosti, jer takvi se zločini na ovom području ne događaju tako često. Već tijekom jučerašnjeg dana policija je nakon provedenog kriminalističkog istraživanja uhitila počinitelja. Muškarac koji se sumnjiči za ovo kazneno djelo uhićen je tijekom jučerašnjeg dana na području Dubrovnika. On se sumnjiči da je uz prijetnju vatrenim oružjem od djelatnice jedne novčarske ustanove sa područja Dubrovnika, konkretno s područja Gruža, otuđio znatan novčani iznos. Pretragom njegovog stana pronađeni su dijelovi odjevnih predmeta koje je koristio tijekom ovog kaznenog djela, koji su naravno oduzeti. Neslužbeno doznajemo kako je ukradeno preko 100.000 kuna, a kriminalističko istraživanje se nastavlja. Naš je cilj pronaći otuđeni novac koji u ovom trenutku još uvijek nije pronađen, dakle intenzivno radimo na tome, a dalji postupak je na sudu. Radilo se o brzoj policijskoj akciji, a po dovršetku kriminalističke istrage osumnjičeni 42-godišnjak će biti uskoro priveden dežurnom državnom odvjetniku te sucu istrage. U emisiji Na dnevnoj bazi gostovao je Veselko Gabričević, general HV-a u miru, koji je između ostalog govorio o domovima umirovljenika te važnosti izgradnje
općenito o odnosima prema umirovljenicima, ali i o unutarstranačkim izborima u Hrvatskoj stranci umirovljenika. Naime, u zadnjih 20 dana ja sam prošao cijelu Hrvatsku, sve županije i sve veće gradove. I jedno od mojih pitanja ili tema interesiranja svakako je bio i smještaj umirovljenika u domove. I stanje u cijeloj Hrvatskoj, kada pogledate, nije zaista bajkovito. Naime, svi gradovi, sve županije, svi imaju probleme sa smještajem ljudi, starijih ljudi, umirovljenika u domove. Reprizu emisije Na dnevnoj bazi možete pratiti u našem programu od 21 sata, ali na našem YouTube kanalu i na Facebooku. A danas je Crni petak, posljednji petak u mjesecu studenom kojeg je obgrlio zapadni konzumeristički svijet. Crni petak poznat je po velikim popustima. A kako Dubrovnik stoji s popustima i je li korona utjecala na potrošnju, zna Zrinka Majčica. Opreza nikad dosta. Korona kriza jednima je strah, drugima prilika. Kad je shopping u pitanju, veći dio se okreće kupnji preko interneta i tako izbjegava gužve po centrima. Mnogi kupnju skroz zaobilaze. Pa sad se trenutno ne kupuje ništa nego ono što se mora. Ni u shopping centrima, ni na internetu, zato što se ne zna dokad će ovo trajati. Situacija je takva kakva je i to je to. Kad mi nešto treba, onda potražim ili u klasičnim butikama ili online. Kupci radi cijele situacije s koronom izbjegavaju fizički odlazak u butike. Ipak, našli su načina kako zadovoljiti svoje potrebe. Ono što je također zamjetno, posebice u ovom periodu korona krize, jest da je povećana online trgovina. I u tom dijelu vidimo da su kupci sve više skloni kupovati iz udobnosti svoga doma, to jest zbog situacije i straha od zaraze, naravno ne idu više po trgovačkim centrima u toj mjeri kao prije i zbog toga kupuju više od kuće. Dok u Americi popusti za Black Friday dosežu i do 90%, u Hrvatskoj je priča drugačija. Najveći popusti su do 50%. Investicije, pa onda i kod nas najveći je naglasak na tehnici, kozmetici, pa tek onda obući i odjeći. Konzumerističku glad treba obuzdati u vrijeme krize, no neki ni u njoj popustima ne mogu odoljeti. Iz sporta, jutros je na bazenu u Gružu započeo trodnevni kvalifikacijski turnir Kupa Hrvatske. Županijski derbi odigrali su Jug Adriatic Osiguranje i Korčulanski plivački klub. Rafael Vrkidžija. Kvalifikacijski turnir Kupa Hrvatske u Gružu je ovog vikenda okupio Primorje, Solaris, Galeba, Zadar, ali i dva županijska predstavnika. Uz Juga je tu Korčulanski plivački klub, a prva njihova utakmica na ovom turniru bila je upravo protiv Dubrovačkog Juga. Slavili su Dubrovčani s 21-4. Došli smo da učimo, došli smo da treniramo i to nam je prvenstveni zadatak bio. Nismo u punom sastavu došli, tako da to nam čini još težu situaciju. No evo, spremni smo koliko jesmo i dajmo sve od sebe, tako da vidjet ćemo kako će proći. Protiv Juga se išlo bez velikih ambicija, no klub je ovo s jasnim ciljevima i ambicijama u prvenstvu Hrvatske, u kojem su ove godine novaci. Za sada 2 pobjede i 5 poraza. Prvotni plan nam je bio da ne budemo zadnji, a sad imamo male snove da se borimo za između 5. i 8. mjesta. Tu smo zajedno sa Medvešćakom, Poškom, Galebom i Zadrom. Prema tome, to je naš rang i to što smo predviđali i planirali, iznad smo i zadovoljni smo. Dosta smo mlada ekipa i da konkuriramo ovako jakim i dosta starim ekipama, to je nama veliki uspjeh. Dosta se trudimo, jako smo napredovali od zadnjih godina i prošlih sezona, tako da sam ja relativno zadovoljan. No prije obveza u prvenstvu Hrvatske, prvo se kvalifikacijski turnir Kupa Hrvatske treba odigrati do kraja. Osim u Dubrovniku, u isto vrijeme ovog vikenda igra se i u Zagrebu, a Final Four će se igrati krajem siječnja. Dodajmo još kako je utakmica između Skvera i Alumnusa, koja je trebala biti odigrana sutra, odgođena zbog koronavirusa. No osim sportskih, ima tu i nešto adventskih radosti. Libertas Info. U
U organizaciji Dubrovačkih knjižnica, tri dana zaredom od 1. do 3. prosinca, trebala se održati besplatna radionica izrade stripa, takozvana stripaonica za sve dobne skupine. Iz knjižnica obavještavaju sve zainteresirane da zbog novih epidemioloških mjera koji stupaju na snagu sutra, radionica se otkazuje. Sutra 28. studenog u 19:30, gradonačelnik Mato Franković upalit će prvu adventsku svijeću, svijeću nade na adventskom vijencu ispred Kneževa dvora. Istovremeno upalit će se i blagdanska rasvjeta u staroj gradskoj jezgri. Molitvu će predvoditi katedralni župnik Don Marin Lučić, čime će se obilježiti početak ovogodišnjeg dočašća. Obred će se održati bez crkvenog zbora, uz poštovanje propisanih epidemioloških mjera, te izgrada napominju kako će se za razliku od dosadašnje prakse blagdanska rasvjeta i svijeća upaliti istovremeno. Dežurna ljekarna je Gruž. Dioničari će ove godine diljem svijeta ostati uskraćeni za 263 milijarde dolara dividendi. Prema neslužbenim informacijama, Ministarstvo financija moglo bi ići prema bankama da se poduzetnicima koji će targetirati nove mjere privremeno zamrznu kreditne otplate u okolnostima ugrožene likvidnosti. No izgledi za to sada su slabi. U Hrvatskoj je trenutačno zamrznuto 45,6 milijuna kuna kredita, a nova pravila o zamrzavanju kredita ovise o dogovoru cijele Europske unije. Oko 30% svih kredita poduzećima je u mirovanju i za sada moratori drže vodu. U HUB-u ne vjeruju da bi iznos mogao bitno narasti novim mjerama. Razgovori o novom valu moratorija trenutačno se vode na europskoj razini, no potrebno je pomiriti različite stavove 27 članica Unije. Kada su se na razini Europe donosile proljetne smjernice o moratorijima građanima i tvrtkama pogođenima pandemijom COVID-19, odlučeno je da se oni neće kvalificirati u loše kredite gdje bi završili u normalnim vremenima. Takva slika bankarskih bilanci vrijedi do kraja lipnja iduće godine, ne promijeni li ju Europsko nadzorno tijelo u narednom razdoblju. Europska banka sprema se i na loši scenarij. Europska središnja banka gura projekt takozvane loše banke u koju bi se transferirali nenaplativi krediti uzrokovani pandemijom. Također, po procjenama iz Frankfurta, u bankama eurozone moglo bi se nagomilati oko 1,4 bilijuna problematičnih kredita. Ovih dana često se priča o tome kako sve više ljudi ima problema sa snom. No što kada noćne more zaista postanu problem? Uskoro dolazi rješenje za taj problem u obliku aplikacije, ali samo uz recept. Nakon provedenog istraživanja i testiranja u kojem je sudjelovalo 70 pacijenata, Američka agencija za hranu i lijekove početkom mjeseca dala je zeleno svjetlo aplikaciji za Appleove uređaje koja bi trebala pomoći osobama koje imaju problema pri spavanju. Aplikacija nazvana Nightwear prvenstveno je namijenjena osobama koje pate od noćnih mora i problema sa spavanjem uzrokovanim PTSD-om. Zanimljivo je da je Nightwear u SAD-u dostupan samo uz recept, a za korištenje aplikacije potrebno je imati iPhone i Apple Watch putem kojeg se prati kretanje tijela i otkucaj srca tijekom spavanja. Kada aplikacija na temelju informacija sa sata prepozna da osoba ima noćne more na temelju pomicanja osobe te otkucaja srca, ona će aktivirati sat koji će početi lagano vibrirati. Takva vibracija trebala bi korisnika izvući iz noćne more, no ne bi ga trebala probuditi. Aplikacija ne radi za svakog korisnika na isti način, te prvo prikuplja podatke o korisniku, te putem posebnog algoritma za svakog pacijenta stvara poseban profil spavanja. Što se vremena tiče, za ovaj vikend možemo reći kako će biti šaroliko. Što to znači, pogledajte u vremenskoj prognozi. Do kraja dana i u noći moguće je više oblaka. Najviša dnevna temperatura između 13 i 18 Celzijevih stupnjeva. Lapad, Mokošica, Cavtat i Gorica 14 stupnjeva, Gruž 20, Župa Dubrovačka 17, te Gruda 7 stupnjeva. Korčula 14, Vela Luka 16, Mljet 11, Lastovo 13, Ploče 7, Vit 10 i Metković 9 Celzijevih stupnjeva. Sutra prije podne barem djelomice sunčano, zatim na oblačenje te do kraja dana ponegdje kiša. Zapuhat će jugo koje će do večeri biti umjereno i jako. Najniža jutarnja temperatura zraka između 6 i 11, a najviša dnevna između 12 i 16 stupnjeva.
U nedjelju prije podne većinom oblačno uz mjestimičnu kišu. Od sredine dana djelomično razvedravanje. Duž cijele obale jaka, ponegdje i olujna bura. Početkom idućega tjedna prevladavat će sunčano, a bura će postupno slabjeti. Očekuje se pad temperature. Još danas očekuju se povoljne biometeorološke prilike, najbolje u cijeloj zemlji, upravo kod nas na jugu. Poštovani gledatelji, toliko za danas u vijestima Libertas televizije. Ugodan vam ostatak dana i ugodan vam vikend koji je pred nama. Svakako i dalje ostanite uz naš program, ali pratite nas i na društvenim mrežama te na Libero portalu. Hvala na pozornosti. Doviđenja.